Vi koji ga ne poznajete, o njemu ste čitali, bilo je tome, to se čini davno, kada još nije bilo rata u Hercegovini, on je rekao idem u Hercegovinu, idem organizirati sve da dočekamo te četnike spremni. Dakle, general bojnik Blaž Kraljević. Hvala prijatelju Marijanu. Hrvatice i Hrvati, dragi prijatelji, želim vas sve skupa pozdraviti u ime HOS-a Hercegovine i u ime cijeloga HOS-a, jer kako vam je poznato, HOS se bori za slobodnu i nezavisnu državu Hrvatsku. Pozdravljam sve hrvatske časnike, bezvezno jesu časnici HOS-a ili bilo kojih drugih formacija, važno je da se bore za slobodu hrvatskog i muslimanskog naroda. Čestitamo Hrvatima uže Hrvatske, dakle Republike Hrvatske, koja je krnja i tako dalje. Međutim, neka bude prva naša stepenica k slobodi, stvarnoj slobodi, stvarnoj cijeloj nezavisnoj državi Hrvatskoj, neka budu ovi izbori. Izaberimo prave ovaj put i oni će osigurati sretniju budućnost Hrvatima, odnosno svim građanima nezavisne države Hrvatske. Mi ćemo u Bosni i Hercegovini, to vam garantiram u ime HOS-a, napraviti sve da istjeramo ubojice, to jest četnike preko Drine i da osiguramo taj dio Hrvatske. Da bude spreman priključenju matici Hrvatskoj. Nas su tamo podijelili na vjere, na sva što su nas dijelili, samo da je manje Hrvata, ali HOS je napravio nešto drugo. HOS je ujedinio tamo ljude. Neka se zovu muslimanima, nek se zovu katolicima, kako se zvali, da zvali, bore se za slobodu hrvatskog i muslimanskog naroda. Mi se ponosimo činjenicom da u HOS-u Bosne i Hercegovine ima 40% muslimana. A vi, braćo iz Republike Hrvatske, ovaj put glasajte za onoga tko se nije okaljao hrvatskom krvlju. Onoga koji nema nikakvih drugih interesa, nego interesa sreće i slobode hrvatskom narodu. Niste vi čuli za gospodina Dobroslava Paragu juče ili onda kada je se trebalo kandidirati? Vi ste zan čuli, ima ravni i više nego 10 godina. On je i onda govorio za Hrvatsku kad smo se mi mnogi krili. Opasno je bilo govoriti o Hrvatskoj, o našim pravima i interesima. On je tada govorio to, dok su drugi vikali živija Jozo. Ima još dobrih kandidata za predsjednika Republike Hrvatske. Ali gospodin Dobroslav Paraga je najbolji. Republiku Hrvatsku, a i cijelu Hrvatsku treba osloboditi. Treba uspostaviti stvarnu demokraciju. Treba pustiti riječ, dozvoliti riječ malom hrvatskom čovjeku.
I to nam samo može donijeti gospodin Dobroslav Paraga i HSP.